Evo, ova školska godina započela je dobro. Danas primamo 80 prvašića u 3 razredna odjeljenja u osnovnu školu Veruda i očekujemo dosta posla, dosta učenja i dobre komunikacije. Imate možda neke planove za ovu godinu, svake godine imate? A svake godine imamo nešto, evo, kurikulumi se rade. Imamo jedan novi projekt u suradnji sa ACES-om, sa Mađarskom, Slovačkom, Bosnom i Hrvatska je ovdje ušla, odnosno naša škola, na projektu koji vodi učiteljica Teja Šiško. Imamo u planu projekt sa Šveđanima i svašta nešto uvijek novo radimo, tražimo, želimo da nam bude škola samo, ne samo napor, nego i učenje i zabava.